Kada se inkarniramo na ovoj planeti, naša sjećanja na našu drevnu istoriju, naša drevna prošlost se briše zbog manipulacije našom DNK. Pa kada udarimo u ovu zemaljsku ravan, mi smo u trećoj svijesti koja je niska i teška. Tada smo prešli od onoga što smo trebali biti, bića sa 12 niti, DNK, na bića izmanipulisana, na dva. Izgubili smo kontakt sa našom vezom, sa izvorom, stvoriteljem, Bogom, kako god to želite nazvati, ali tu je u nama. Ne izvan nas, to je ključno. Duboko u sebi svi se osjećamo kao da smo napušteni, kao da smo ostavljeni sami na ovoj planeti, a da nešto ne znamo što smo bili. Osjećamo se izgubljenim. Vjerujem da puno zavisnosti, depresije, mržnje i tako dalje dolazi od toga što ne znamo ko smo. Tada se ljudi probude, teška, niska vibracijska osjećanja, poput mržnje i straha i tako dalje, odlaze. Stvarno je prilično nevjerovatno. Mislim da je, kao što izreka kaže, istina će te osloboditi. Čovječe, je li to istina? Kada možete vidjeti i osjetiti svoju povezanost sa svojim višim ja, kada počnete vidjeti kroz iluziju, laž koju svi živimo, ništa više ne oslobađa. Probudi se, sova te gleda. Ako se još niste subscribe-ovali na ovaj kanal, pravo vrijeme je to da uradite sada i tako podržite naš daljnji rad. I ne zaboravite da uključite zvonce kako bi pravovremeno dobijali obavještenja o novim videima. Hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!